Što je sedma čakra? U duhovnim vjerovanjima hinduizma, sedam energetskih centara u tijelu povezuje pojedince s duhovnim područjem, poznatim kao čakre. Sedma čakra je sahasrara, ili krunska čakra, koja je središte misli i svijesti. To je najviša čakra i, u hinduističkoj tradiciji, upravlja pitanjima karme, života i smrti, i nečijim povezivanjem s hinduističkim konceptom Boga. Zapravo, unutar sedme čakre se vjeruje da je ulaz u Boga, poznat kao Brahmarandhra. Smatra se da su čakre energetski vrtlozi ili kotači energije koji povezuju fizičko tijelo pojedinca kroz njegovu auru energije s eteričnim ili duhovnim tijelom. Šesta i sedma čakra značajno se razlikuju, međutim, u načinu na koji to predstavlja u usporedbi s prvih pet. Prvih pet čakri odražavaju budističku tradiciju i služe kao pandani pet osjetila predstavljajući zemlju, voda, vatra, zrak i zvuk, ili jeter, medij samog duhovnog svijeta. Šesta čakra, poznata kao ajna, ili treće oko, je najčija povezano s višim i nižim duhovnim kraljevstvima, svojevrsni intuitivni most između fizičkog i nadnaravno koji se može manifestirati sposobnostima kao što je božanski vid. Prema drevnim misticima u hinduizmu, sedma čakra predstavlja samo tijelo duše i upravlja jedinstvenim aspektima duše. Ovi aspekti duše poprimaju oblik čistog bijelog svjetla i sjaje kroz zlatnu auru prirodnog tijela. Sedma čakra tada predstavlja čist duh, neopterećen fizičkim ograničenjima, i to je bit onoga što preživljava nakon smrti. Vjeruje se da tijekom fizičkog života dolazi do progresije ili prirodnog otvaranja čakri, a pojedinac može biti svjestan samo dvije ili tri čakre za najveći dio svog života, pri čemu takva svijest postavlja uzorak za način života. Tradicija također navodi da će u dobi od 42 do 49 godina svatko tko se već prirodno ne otvori svijesti o sedmoj čakri. Više od samo vrtloženja energije ili veza s nekom drugom svjetovlju, čakr imaju duboke implikacije u hinduističkoj filozofiji. Oni također predstavljaju evoluciju pojedinca i čovječanstva u cijelini od osnovnih instinkta do stanja čiste, nesebične i besmrtnosti. Svaka čakra označena je bojom i simbolom, a sedma se često smatra vrtložnim višebojnim ili ljubičastim diskom koji predstavlja lotosov od tisućite godine Latica. To je hinduistički simbol čiste svijesti i mudrosti, izvan ljudskih razlika, kao što su spoli ograničenja vremena i prostora.